Poštovani slušatelji Hrvatskog radiotočca, srdačan pozdrav u emisiji Pod pokroviteljstvom. Stranački izbori u Hrvatskoj demokratskoj zajednici ulaze u svoju završnicu. Sve više onih članova stranke koji su obnašali visoke stranačke dužnosti, koji se izjašnjavaju i obznanjuju javno svoje potpore pojedinim kandidatima. Tko će biti novi predsjednik HDZ-a, zanima svakako hrvatsku javnost, a kako dišu članovi znat ćemo vrlo skoro, odmah nakon 20. svibnja. U današnjoj emisiji Pod pokroviteljstvom, za koje inače je vlada zanimanje sudionika izbornih utrka tijekom kampanje, predstavit će vam se gospodin Tomislav Karamarko. Gospodine Karamarko, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i svim vašim cijenjenim slušateljima. Ovo je vaših pola sata, kažemo našim slušateljima odmah da emisija ide uživo, pa uvodno, puno toga o vama je već poznato, ono nekoliko uvodnih rečenica, ono što obično kažemo, biografija vaša, znači rođeni 1959. imate dvoje djece, oženjen rodom iz Kruševa, diplomirali ste povijest. Diplomirali ste povijest na Filozofskom fakultetu. Evo, to je ono najkraće, a puno je funkcija koje ste do sada obavljali. Od šefa kabineta predsjednika vlade Josipa Manolića, zatim Franje Gregurića, šef kabineta predsjednika Hrvatskog sabora, bili ste i načelnik policijske uprave Zagrebačke, obnašali dužnost pomoćnika ministra unutarnjih poslova, voditelj izbornog stožera tadašnjeg predsjedničkog kandidata Stjepana Mesića. Evo, preskočit ću s obzirom da ih je doista puno, da vam ne oduzimamo vrijeme. Dakle, predstojnik Ureda za nacionalnu sigurnost, ravnatelj protuobavještajne agencije, zatim mjesto ravnatelja sigurnosno obavještajne agencije, dolazite 2006. i ona posljednja funkcija po kojoj vas pamtimo, ministar unutarnjih poslova. Što mi je bilo najdraže od svih funkcija? Što mi je bilo najdraže? Pa gledajte, bili su mi jako drage ove moje, rekao bih, operativne funkcije u policiji, jer već 94. kad sam bio načelnik policijske uprave, odnosno 93. 96. sam pokrenuo kaznene prijave u nekim slučajevima u gospodarskom kriminalu, odnosno u kriminalu u pretvorbi koji je načinjen. Naravno da mi je draga i ova zadnja uloga ministra unutarnjih poslova, jer smo pokrenuli ovu antikorupcijsku kampanju, a rekao bih čak i procesuiranje komunističkih posljeratnih zločina. U ovoj mom životopisu koji ste spomenuli, a kako se radi o stranačkim izborima, bitno je možda napomenuti da sam jedan od utemeljitelja Hrvatske demokratske zajednice, dakle član sam od 2.10.89. godine. Međutim, neko vrijeme ste bili distancirani od HDZ-a. Da, bio sam, malo smo se bili posvadili upravo zbog ovog dijela kad me predsjednik Tuđman poslao u policiju. Ja sam to naravno shvatio vrlo ozbiljno svoj posao, dakle morao sam poštivati zakon i pokrenuo sam nekoliko kaznenih prijava, dakle u slučajima gradski podzemi, Croatia bus, Astra i još nekoliko sličnih, iz jednostavnog razloga jer nas je na to obavezivao zakon, a s druge strane postoji tu jedna velika moralna, rekao bih, disproporcija, a to je da dok su se naši mladići borili, konkretno moji momci Alfe, na Velebitu specijalci, policajci i svi ostali ljudi diljem domovine, diljem svih bojišta, dok se oni bore, dok ginu, dok krvare, neki su u Zagrebu i nekim drugim centrima hrvatskim naprosto bili jako, jako pametni, pametni od svih nas, pa su odlučili privatizirati nekakvu državnu imovinu. Mislio sam da to nije dobro i zato sam u to vrijeme još rano, ono kako bi se reklo da sam rano zakukurikao, išao na te kazne prijave. Upravo zbog toga sam se neki način distancirao stranke, zapravo stranka od mene, postao sam neki način nepoželjan. Znate, ono kad udarite na establishment i tu postajete problematični, da dođete u situaciju da vas ljudi izbjegavaju, da vas ne javljaju na telefon ili u jednom momentu više prestajete biti miljenik nekakvog stranačkog vrha. Ne bih tu naravno spominjao našeg pokojnog predsjednika Tuđmana, nego nekih ljudi koji su sigurno zloupotrebljavali tadašnje ovlasti i moć koju su imali u stranci. Koliko se zapravo u HDZ-u moglo izreći glasno svoje mišljenje? Pa mislim, gledajte, to je osnovni problem Hrvatske demokratske zajednice. Da se u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, a naročito nakon 2000. naročito nakon smrti doktora Tuđmana, vlada nedemokratski i odnosi nisu demokratski.
vlada se, rekao bih, despotski. Vlada se na način da se pomalo i stvara u kult ličnosti sa zadnja dva predsjednika i da je komunikacija u stranci uvijek jednostrana, da velika pamet stiže uvijek iz nekog centra stranačkog u Zagrebu, a da ljudi na terenu koji su bitni, koji nose rad stranke, su zanimljivi toj istoj stranci, tom istom vrhu, samo mjesec dana prije izbora svake 4 godine. I mislim da je to sve skupa uz još neke procese koje se dogodile u stranci, dovelo stranku na koljena. Dakle, da su ljudi koji dobrovoljno ulaze u stranku, koji žele biti korisni svojoj stranci, koji žele pomoć stranci i svojoj zemlji, zapravo postoje samo pijuni, postoje samo statisti koji obavljaju nekakve poslove da bi gospoda u samom vrhu mogli mijenjati ili zadržati svoje fotelje, svoje sinekure, biti malo u saboru, biti malo u vladi, a teren mora za njih odrađivati. Mislim da je tome upravo došao kraj. Stranka se demokratizira, rekao bih, spontano. Lagat će bilo tko da to kaže, i Karamarko, i Kosor, i Milošević, i Kunć, bilo tko da kaže da je demokratizirao stranku, lagat će. A sada stranka zapravo se, svi to izgovarate. Stranka se, ja to ne izgovaram, ali ću reći, stranka se demokratizira sama, stranku demokratiziraju članovi na svim razinama. Jer to je sad moje iskustvo ovih nekoliko mjeseci, kontakta sa neposredno, dakle kontakta sa članovima na svim razinama, da ljudi naprosto više ne šute. Žele reći istinu. Žele da se njihova riječ prihvaća. Žele participirati u radu stranke na pravi način. Da naprosto ljudi ovakvu stranku više ne žele. I oni su se otvorili. Nema više lažnih autoriteta. Nema više velikih crnih vozila koje dolaze iz Zagreba, pa onda svi moraju stajati mirno. I mislim da je to dobro. Mislite da je to sada već prisutno u svim dijelovima? Apsolutno prisutno. Evo, ja sam svjedok. Recite, što je bio onaj okidač odlučujući da i vi istaknete svoju kandidaturu? Pa upravo, evo, ovo su dijelom ti razlozi. Ta jedna loša situacija u stranci. Zašto? Dakle, osnovna premisa je da stranku se mora spasiti. Stranka, Hrvatska demokratska zajednica je stranka koja je stvorila Hrvatsku državu, koja je vođena doktorom Tuđmanom, dakle u Domovinskom ratu, i obranila Hrvatsku, tu je prednjačila upravo Hrvatska demokratska zajednica, ali ove druge strančice su poput malih miševa gledali sa strane šta će se dogoditi sa Hrvatskom. Da je ta stranka uvela Hrvatsku u NATO pakt, da je ta stranka završila pregovore s Europskom unijom i 1.7. sljedeće godine, ako Bog da, mi prestajemo biti dio ove takozvane balkanske geostrateške pozicije, dakle dio ove regije, a ja volim biti zločest malo pa reći, prestajemo biti dio balkanske krčmetine. I vrijeme da se distanciramo od toga ulaskom u Europsku uniju, jer mi smo stari, kulturni, europski, civilizirani narod. Prema tome, Hrvatsku demokratsku zajednicu treba naprosto spasiti. Zašto? Ona je stožerna stranka, narodnjačka, desnog centra koja okuplja sve domoljubne ljude. I nije slučajno da se ovo sve skupa događa, ovi procesi oko stranke, da se na neki način svjesno stranka uništava. Ono što je još bio poseban povod, a to je veliki krimen onih koji stranku vode nakon smrti doktora Tuđmana, da su isforsirali i dopustili da se dogodi jedan proces koji se zove detuđmanizacija. Detuđmanizacija znači dekroatizacija. Detuđmanizirati Hrvatsku demokratsku zajednicu znači ostaviti tu stranku bez imena i prezima. To znači dezideologizirati ju. To znači kao da ste ispod kuće izvukli temelj na kojoj ta kuća počiva. Političko učenje doktora Tuđmana, politička doktrina doktora Tuđmana je u temelju Hrvatske demokratske zajednice i to moramo posvijestiti svim članovima i hrvatskoj javnosti. Jer, dakle, mi se moramo vratiti svojim korijenima. I naravno, treća stvar, to je pitanje kriminala i korupcije na visokoj razini, koji su isto kao poput nekih teških utega bili na plećima Hrvatske demokratske zajednice. Nažalost, ljudi iz Hrvatske demokratske zajednice su bili upetljani u to. Imamo Fimi mediju, imamo crne fondove. U onom prethodnom periodu, prvih 10 godina Hrvatske države, imali smo kriminal u pretvorbi, privatizaciji, imali smo razne otake, imali smo privatizaciju i krađu banaka. Sve je to ono što nas je bacilo na koljena, pored svih ovih zasluga koje Hrvatska demokratska zajednica ima. Evo ga, to je otprilike bio motiv.
da napravo popravimo stanje, da objedinimo oko, da najprije ozdravimo Hrvatsku demokratsku zajednicu i da oko nje objedinimo sve snage koje su domoljubljive, koje vole Hrvatsku, koje imaju odnos prema Domovinskom ratu i stvaranju neovisne Hrvatske. Slušajte, poštovani slušatelji, emisiju pod pokroviteljstvom kandidata za predsjednika HDZ-a, gospodina Tomislava Karamarka. Gospodine Karamarko, evo, čuli smo što je bio povod, što su bili motivi da budete jedan od kandidata. U ovom vremenu svi se kandidati žele u najboljem svjetlu predstaviti. Međutim, što je ono bitno što vas razlikuje od vaših protukandidata? Ma, to sa najboljim svjetlom je jako upitno. Naravno, to je možda i normalan poriv, svi smo u toj nekakvoj kampanji. Međutim, meni jako teško pričati u prvom licu jednine, pričati o sebi, sad bi ja trebao nešto sebe tu hvaliti. Mi se ipak svi skupa razlikom. Ja sve cijenim, sve svoje protukandidate i vrlo često pozivam nekako jedinstvo, da ne blamiramo stranku i da ova kampanja bude pristojna. Ono što mene razlikuje, ono zbog čega ja želim upravo 20. pobijediti gospođu Kosor, jest to, jer mi ipak donosimo različite pakete, rekao bih, pred naše glasače i naše članove, je to da sam ja, dakle, od osnivača HDZ-a 89. prije toga sam od 82. godine bio bez putovnice kao student, oduzeta mi je putovnica zbog kleronacionalizma, dakle još u socijalizmu, nekakvih verbalnih delikata takozvanih, da sam sudjelovao u svim, zadržao važnim momentima, da sam pokretao, dakle, neke, rekao bih, važne procese koje iz ove povijesne distance mogu takvim ocijeniti. To je doista, dakle, to je borba protiv kriminala u pretvorbi. Koliko je to poznato među članstvom HDZ-a? Upravo pa, taj dio vaše biografije. Da, pa mislim da je poznato. Zbog tog dijela sam se i malo i posvadio sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. Znate, ja nisam htio ostajati, kako bih rekao, poltron u toj stranci. Nisam mogao ostajati u stranci i šutiti na sve negativnosti koje se događaju. Naprosto sam takav i ja sam uvijek isti, razumijete? Ako stranka se ne želi obračunati s kriminalom, onda to nije moja stranka, onda to nije naša stranka. Ako stranka ne želi zastupati prave hrvatske interese, onda to opet nije moja stranka. Prema tome, mi moramo ostati isti. Stranka u nekim momentima, rekao bih, gubila identitet, kao što je sad upravo to slučaj u zadnje vrijeme. Po čemu se stranka zadnje 3-4 godine razlikuje od SDP-a? Pa i jedni drugi pričamo o Europskoj uniji, pričamo o nekakvoj borbi protiv kriminala, pričamo o nekim univerzalnim vrijednostima. A šta smo zanemarili? Zanemarili smo naše autentične hrvatske vrijednosti, vrijednosti Domovinskog rata. Ne možemo Domovinski rat prikazivati kao neki slučajni događaj, ne možemo dopustiti da se branitelji prikazuju kao kriminalce, da se invalide Domovinskog rata prikazuju kao lažne invalide. Ne možemo govoriti kao što govori predsjednik Republike, izjavio je nedavno, dakle prošle godine, čini mi se, na jednoj bilaterali u Mađarskoj, da su sukobi 90. godina, takozvani sukobi, kako su to nazvali, posljedica nekih krivo vođenih politika u to doba. To naprosto nije istina. Postoji, oprosti samo da dovršim, postoje neke dvije politike. Postoji politika velikosrpska, četnička, agresivna koja je htjela porobiti Hrvatsku i postoji obrambena domovinska Hrvatska koju smo mi vodili. Prema tome mi moramo opet definirati neke pojmove, vratiti ih u Hrvatsku demokratsku zajednicu. I kroz jednu malu parolu, želim vratiti pravu Hrvatsku u Hrvatsku demokratsku zajednicu, a takvu Hrvatsku demokratsku zajednicu opet vratiti hrvatskom narodu.